Hvala na ovoj dobrodošlici, hvala na evo, podršci koju ste slali prije igara, na nama sportašima evo, da opravdamo sva očekivanja i da pokažemo za što smo radili ne sad u 4 godine, nego u 3 godine koliko je prošlo od posljednjih godina. Uvijek je ta prva utrka najteža jer od zadnje regate svjetskog kupa je prošlo skoro mjesec i pol dana bez utrkivanja, a jako velika količina treninga je odrađena i jednostavno ne znaš gdje si uopće, osjećao jesam da sam spreman, da sam dobar, ali na kraju tek na toj prvoj utrci kad, ajmo reći tako, propuštaš mašinu, znaš koliko vrijediš i koliko možeš, tako da evo sad smo napravili neko inicijalno stanje, inicijalnu provjeru. Sa trenerom smo samo analizirao utrku i vidjeli smo, negdje smo malo i kiksali, ali to znači samo da sljedeće utrke može biti i bolje. Pa vrijeme evo, u tim vremenskim uvjetima bilo je lagane neke kontrice, neki lagani bok vjetar. Nije bilo toliko loše, čak i zadnjih 15 zavesla ja sam možda malo i popustio jer sam vidio da je treći dovoljno daleko. Prvog nisam tad mogao uloviti više, tako da sam to popustio. Sačuvao ipak još malo za poslije, tako da realno vrijeme nije to, ali kažem, ima nas jako puno od 6.50 do 6.55 i to će sad već vidjeti u četvrtfinalu. Gušće utrke, a pogotovo polufinale. Strahovita konkurencija. Da. Evo, nije baš jednostavno, imam, osim što mi je utrka duža jednu pola minute od ostalih disciplina, još imam i utrku više, tako da na kraju se to skupi jedno 10 minuta više utrkivanja. Ali kažem, ne utrkujem se protiv drugih disciplina, utrkujem se protiv svojih konkurenata kojima je isto tako i u tim uvjetima želim pokazati da sam najspremniji. Da, Nizozemac Van Dorp je i pobjednik svjetskog kupa ove godine, tako da stvarno dobra su imena, ovaj. Tri idu dalje, idem gledat svaki puta da prođem samo stepenicu dalje, da dođem do polufinala. Naravno, ako mogu nekoga napast i ugrozit, da ću ga napast i ugrozit i nadam se da mene neće niko. Je, dovoljno je, dovoljno za oporavak, čak mi je i mrvico sada ovo, više oporavka nego što sam naučio, jer inače imamo svjetske kupove koje imamo petak, subotu i nedjelju, 4 utrke. Tako da sada ovo kroz 8 dana daje mi mogućnost da svaku utrku mogu ići maksimalno bez kočnica, jer znam da ću se unutar 24 sata, a kamoli 48 sati oporaviti. Pa, čudljive su jer su eto, čudni motivi koji nas sportaše gone. Tako da, a je, vjetrovi. Sport smo na otvorenom, ovisimo puno o vanjskim uvjetima, kako ćemo se prilagoditi situaciji. Naravno, neko se bolje prilagodi, neko lošije, ali ja, to je, na olimpijskim igrama nisu standardne regatne staze na kojima inače nastupamo, pa evo, samo možda iz tog razloga drukčije, ali voda je ista, vjetar. Takve vjetrove se može evo, i isprobati na Perući ili na bilo kojem ili na Jarunu, tako da nije nešto strano, nego jednostavno samo eto, prilagodba. Je, evo, stvarno odlično, svi smo odradili odlično taj zadnji blok priprema, spremni smo došli ovdje i došli smo nagraditi svoj rad.